da je moje ruke, gledaj sam, primakni svoje tijelo, toplo je. Gledaj moje oči, gledaj sjaj, sjaj u tami. Sjaj u tami. Svjetlo, svjetlost ili sjaj, česti su motivi glazbenika. Uglavnom se koriste kao simbol ljubavi, voljenih osoba, nade ili mudrosti. U pjesmi Sjaj u tami, ujedno i prvom Asimovom hitu u bendu Dorian Gray, taj sjaj označava ono nešto pozitivno u moru negative i svega lošega oko nas ili u nama. May the good Lord shed a light on you. Make every sun a favorite tune. May the good Lord shine a light on you. Whoa, like the evening sun. Za razliku od Masima, koji je htio da osoba u njemu pronađe sjaj, Mick Jagger u pjesmi Shine a Light govori nekome da taj sjaj mora pronaći drugdje. Jagger priča o osobi koju voli, ali zbog problema s ovisnošću s kojom se ta osoba već dugo bori, on više ne može učiniti ništa. Ovom pjesmom šalja joj poruku. Neka te dobri gospodin obasja svjetlom. Neka ti svaka pjesma postane omiljena melodija. Neka te dobri gospodin obasja svjetlom, toplim kao večernje sunce.